dragi gledatelji i prijatelji TV Obločica, dobar vam dan i dobrodošli u ovotjednu emisiju. I još vam jednom želimo sretan i blagoslovljen Božić. Naša ovotjedna emisija je u božićnom duhu, a za početak pogledajte priredbu Srednje gospodarske škole. Učenici i profesori Srednje gospodarske škole Križevci u sportskoj školskoj dvorani održali su povodom božićnih i novogodišnjih blagdana prigodnu priredbu. Bogat glazbeni i recitatorski program oduševio je sve prisutne, a svoje recitale učenici su pripremili sami. Pa evo, kako smo proslavili dan škole, na neki način djeci se svidjelo provoditi priredbe u okviru škole i u okviru obilježavajući neke važnije datume, pa je pao dogovor da za božićne blagdane održimo jednu priredbicu koja bi eto na svečani način obilježila Božić. Priredba je bila skromna, sudjelovali su učenici iz novinarske skupine koji inače sudjeluju u mnogo aktivnosti i pripremili su skromnu priredbu u kojoj je evo sudjelovalo jedno 10 učenika i naravno neizostavni bend koji se želi na neki način uključiti dalje u rad vježbajući i za eventualno buduće priredbe koje bi organizirali u školi. Članovi novinarske grupe ove škole pripremili su govore o adventu, te su svi prisutni mogli naučiti što je to advent i koji su adventski običaji bili nekad, ali i sada i to po raznim područjima. Advent se sastoji od 4 nedelje koje prethode Božiću, a simboliziraju 4 tisućljeća od stvaranja svijeta do dolaska Isusa Krista. Nedjelja koja je najbliža svjetkovini svijetog Andrije, prva je nedjelja adventa, do žašća. Običaj je bio u stara vremena da se kroz advent, a s početkom na svijetog Andriju, pale svijeće na prozorima. I to je bio znak da su zavezanije počele. To je bio i znak da se ide na sjela kod prijatelja, na kojima su se obično igrale igre, kao na primjer, igra prstena, koju se prsten sakrije u jednu vudnenu čarapu i onda se traži, ko nađe, dobije nagradu. U narodu se treća nedjelja prije Božića naziva Titići, Djetići, Ditiljci. Stariji tada prete djeci, pa i djeca da ih dobrovolje daruju. U Kajkarskoj je hrvatskoj pučki naziv za taj dan Barbarine. Kako su gotovo cijelu priredbu učenici osmislili i izveli sami, ovim programom pokazali su svoju odgovornost i ozbiljnost, te sposobnost samostalnog organiziranja. Pa da, djeca to shvaćaju vrlo ozbiljno, odgovorno i oni daju svi sebe u tome, od glazbenika pa do recitatora, dakle vidjeli ste da je bila recitacija na engleskom jeziku, imamo izvrsnog, možemo reći glumca u našoj školi koji izvrsno ima izvodi svoje točke. Glumac koji također sam osmišljava svoje točke je Fabijan Lončar, koji je svojim šaljivim nastupima već više puta nasmijao i oduševio naše gledatelje, a i ovog puta njegovu izvedbu prenosimo u cijelosti. Dragi Isuse, ja bih htjela onako da se svakom ispuni ono kaj si želi i da se meni ispuni ono kaj si želi. Svake lete te presim zdravlje, vesele i svega puno išu. Zdrav pjesem viš mena, vesel sam da i ne govori, a i hiže navek puna. Mislio sam si, koji bi te zamarao z one koji već ima? iPhone mi se je strgal. Sad ja ne znam kak ti to spunjava želja, jer se treba de zapisati, poslati narudžbenicu morti. Same reče, vuču sebu svaki mjesec, vuču bom anatomiju i uzgoj i fiziku bom ispravio. Zove prav, kmeše išel, ani brace ka nem jake toke. Jak ne znaš koji, onaj veli mobitel i on bo dobe, same par hiljad kuni v dućanu. E tak, to smo rešili. Druge, ak moreš kak zriktati da ove lete koje dojde, svetki padaju sred tedna. Reci, da 1. maj pada sredo, dok imame povijest i anatomiju, a i hrvatski,
još poslije toga tjelesni, pa da se spojiju dva dana prije, dva dana poslije, pa da si male počinemo. Stalne škole nekaj očaju odnos, pa da si počinemo. I tak zriktaj svaki mjesec da bu nekaj. Eto vidiš da nesam zahtjeven dečec. I još želim svim ljudima sretan Božić i nove ljete. Kak bi pri nas rekli, na tom mladom ljetu si zdravi veseli, to sni debeli. Te vam Bog pice kov, race kov, pure kov, tele kov, žrebe kov, krua i vina i Božega mira. Živjeli! Stihove o najljepšim danima u godini napisala je i učenica Andreja, a njezinu izvedbu pogledajte u nastavku. Adventsko vrijeme, tiho po predsjećnih sati, šuvom crnogoričnom ide pod granama mističnih jela. O kad bi nam svaka čežnja mogla stati, pasti svaka težina s našeg umornog tijela. Kroz slavoluke svog siromaštva htjeli bi ući, veliki ko heroji što nisu krvoprolićem kaljali ruke. I htjeli bi odsanjati božićni san u niskoj seljačkoj kući i osjetiti čar zornica i njihove zvuke. I za kraj priloga, ravnatelj Srednje gospodarske škole Križevci za sve gledatelje naše emisije ima prigodnu čestitku. Evo, u ime svih djelatnika Srednje gospodarske škole, u ime svih učenika, svim ljudima dobre volje, želim čestit Božić i sretnu uspješnu novu godinu. Naravno i svim svojim učenicima i kolegama isto tako najljepše želje povodom budućih blagdana. Poliklinika Medica Dent u Križevcima je po prvi puta otvorila svoja vrata, a što sve buduće pacijente tamo očekuje, pogledajte u idućem prilogu. Na prostoru bivše križevačke vojarne preuređivanjem još jedne zgrade otvoren je privatni specijalistički stomatološki centar Poliklinika Medica Dent. Ulaganje vrijedno nešto više od 10 milijuna kuna pretvorilo je dio zgrade vojarne u jedan od najsuvremenijih centara dentalne medicine. Ideja za izgradnju poliklinike nastala je 2011. godine, a većina opreme koja je u njoj smještena je također proizvedena u Križevcima. Sama ideja je nastala prije 3 godine, a samim tim krenuli smo, naša još jedna od firme koja ima elektrotehnika koja je biti matična firma, se počela baviti proizvodnjom razne opreme, između ostaloga i namještaja, i tako da sve ovo što se i vidi u prostorima poliklinike, dosta čak i većina stvari je proizvedena baš u elektrotehnici. Od ideje do otvorenja poliklinike prošlo je točno 2,5 godine. Unatoč mnogobrojnim poteškoćama na koje su naišli u koracima ostvarivanja svojeg projekta, obitelj Novosel zadovoljna je realiziranjem cjelokupnog projekta i pomoći koje su primili od lokalne samouprave. Investicija je vezana na financijski dio, cirka nešto mrvicu više od 10 milijuna kuna, a sami tijek realizacije i ostvarivanja uz mnoge birokratske probleme i dizanje ručnih kočnica, ajmo to tako laički rečeno reći, sam projekt traje 2,5 godine, točno 2,5 godine je prošlo. Kako je riječ o poliklinici koja daleko prelazi i nadmašuje potrebe i okvire grada Križevaca, investitori upravo taj dio ističu kao cilj ostvarivanja ovog projekta. Poliklinika je prvi puta svoja vrata otvorila 1. prosinca, a već u tako kratkom roku javljaju se budući pacijenti iz cijele Europe. Cilj ove poliklinike naravno da se temelji i na lokalnoj zajednici, međutim spektar poslovanja i mogućnosti i samih kapaciteta koje posjeduje Poliklinika Medica Dent u Križevcima je puno širi. U vrlo kratkom roku, već smo u kontaktima i određenim realizaciji sa postojećim lokalnim pacijentima, ali i u samoj regiji. Kad kažem regiji, ne mislim samo i na Hrvatsku, nego i na Italiju, Sloveniju, Austriju i Njemačku, koji su i naši krajnji i ciljani pacijenti. Svi posjetitelji na otvorenju Poliklinike Medica Dent ostali su vrlo iznenađeni i oduševljeni novo uređenom poliklinikom u Križevcima, ali i stručnom timu koji je vrlo pristupačno svim zainteresiranima odgovorio na sva njihova pitanja, vrlo brzo i sa mnogo znanja.
Pa drago mi je jer su većina posjetitelja i pacijenata iznenađeni, naravno pozitivno, nisu to očekivali da se može, ajmo reći ovako, jednoj manjoj sredini, ovakav jedan projekt u suradnji između ostaloga i sa gradom, jer je ovo prostor bivše vojarne, realizirati. Božićna priča naziv je igrokaza koje uz žive jaslice održana Strossmayerovom trgu u Križevcima. Pogledajmo igrokaz. Na glavnom gradskom trgu u Križevcima održan je božićni program pod nazivom Božićna priča. U igrokazu prepunom božićnog duha sudjelovalo je 20 glumaca i pjevača, a tu su bile i žive jaslice. Odlično izveden igrokaz u koji je zaista uloženo puno truda govori o Isusovom rođenju u Betlehemu. Pa evo, organizirali smo kao kršćanska adventistička crkva tu u Križevcima sa osnovnim školama Vladimira Nazora i Ljudevita Modeca jedan božićni program koji smo mi nazvali Božićna priča. Zapravo, to je prikaz Isusovog rođenja na način kako je opisan u Bibliji. Dakle, priča doista iz Betlehema sa svim protagonistima, sa Josipom, Marijom, sa kraljom Herodom, sa tri kralja ili mudraca, pastirima, anđelom i tako dalje. I naravno imamo i žive jaslice sa par ovčica, magarcom i sve ostalo što ide uz to. Križevačke osnovne škole također su sudjelovale u božićnom programu. Djeca su pisala svoje priče na temu Božić u mom srcu, te su svoje priče čitali prije glazbeno-scenskog nastupa, a za njih su dakako bili i nagrađivani. Pa što se tiče samog programa, program kompletan u smislu ovog dijela glazbeno-scenskog igrokaza su pripremili djeca i mladi i ostali članovi crkve u Križevcima. A što se tiče škola, škole sudjeluju na način da smo raspisali jedan natječaj za djecu u osnovnih škola gdje su oni pisali svoje literalne radove, da li prozu, da li poeziju, na temu Božić u mom srcu. Tako da će djeca osnovnih škola čitati svoje radove, prigodne radove, koje vjerujem da će nas sve isto tako oduševiti i zato će biti prigodno naravno nagrađeni. Jednu od priča koju je napisala učenica Ela Lučki poslušajte u nastavku i doživite Božić kako ga vidi Ela. Božić u mom srcu. 25.12. Božić. To je najljepši dan u godini. To je dan kada slavimo rođenje malog Isusa. Već paljenjem prve adventske svijeće radujemo se i iščekujemo Božić. Božić je blagdan mira, ljubavi i radosti. Dan kada bi svi trebali zaboraviti na brige, a veseliti se i radovati sa obitelji za blagdanskim stolom. Naše kuće, stanovi i gradski trgovi mirišu na paprenjake, medenjake, cimet i kuhano vino. Ulice i trgovi se sjaju čarnih lampica, svjezdica i pahuljica. Cijeli svijet se raduje i pjevaju tiha noć. Neka i u vaše srce i domove uđe mir, vjera, ljubav i nada. Svima vama neka je sretan Božić. Većina ljudi poznaje priču o Isusovom rođenju, onako kako je opisana u Bibliji. Organizatori Božićne priče ističu kako je cilj ovog igrokaza detaljnije građanima objasniti sve okolnosti Isusovog rođenja, a to su svakako i uspjeli, jer su mnogobrojni posjetitelji oduševljeno pratili svaki detalj cijele Božićne priče. Cilj samog igrokaza je zapravo prikazati ljudima što se zapravo dogodilo, da tako kažem, jer svi znamo Isus se rodio, ali što je sve tu, da tako kažem, prethodilo i što je sve, koje su sve okolnosti bile zbog oko tog događaja. Tako da, kažem, na biblijski način, kako je u Bibliji to opisano, mi smo pokušali što vjernije to dočarati kroz glumu, ali i kroz glazbu. I za kraj priloga, ukratko ćemo vam pokušati dočarati božićni duh i božićnu priču sa kraćim dijelovima igrokaza. Pa pogledajte i uživajte u božićnoj priči. Marija! Ona pogleda gore iznenađena i ugleda nepoznato biće sjajna lica. Bio je to anđeo. Gospodin je s tobom, Marija, i njegova milost. Marija se uplaši i pomisli, kakav bi ovo bio pozdrav? Ne boj se, Marija, Bog će ti dati dijete, dječaka. Njegovo će ime biti Isus. On je Boži sin, obećani Mesija i kralj, koji će spasiti svoj narod. Pogledaj, vrlo smo blizu Betlehema. Gladna sam i umorna. Požuri, magarčiću, jer se kralj neba mora roditi u kraljevskom gradu. Nema mjesta, sve je puno, tražite dalje.
ali molim vas, pomozite nam. Kad bih samo mogao. No, sjetio sam se. Pođite za mnom. Možete spavati u staji. Sjeno je čisto, a bit će vam i toplo. Hvala vam, puno ste nam pomogli. Hvala vam. Molim. Hvala Bogu što je poslao ovo dijete da bude naš spasitelj. Kralj slave, rođen je u ovoj maloj staji, a ne u kraljevskoj palači. Bog nije zaboravio svoj siromašan jadan narod. Zlata, jer zlato pripada kraljevima. Evo skupocjenog mirisa, jer to će Isus biti za ljudsku dušu. Evo melema, jer on će izliječiti mnoge rane. U Centru za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju proveden je projekt pod nazivom Ruksak pun kulture, a sa njim i dvije radionice. Pogledajmo. Prije zimskih praznika u Centar za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju Ruksak pun kulture donio je puno veselja i zabave. Riječ je o projektu Ministarstva kulture i Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta koji omogućava usvajanje i približavanje umjetnosti i kulture djeci i mladima koji žive u sredinama sa ograničenom dostupnosti kulturnim i umjetničkim sadržajima. Evo, ovo je projekt Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta pod nazivom Ruksak pun kulture. Mi smo se javili, dakle, ministarstvo je raspisalo kao natječaj za zainteresirane škole da im odradi ovakve dvije radionice i od ne znam koliko škola u Hrvatskoj mi smo ušli u jedan uži izbor. Evo danas su odrađene, znači, dvije radionice. Kako se točno zove, reći će kolegica stručna suradnica. U Križevcima su održane dvije radionice. Za mlađe vrtićance i učenike nižih razreda održana je dramsko-plesna predstava, a za one starije održana je bubnjarska radionica, a obje radionice svakako su oduševile sve polaznike radionice. Dakle, prva radionica koja je bila u prostoru našeg vrtića je za djecu, znači, vrtićanaca i nižeg školskog uzrasta, dakle od 1. do 4. razreda i odgojno-obrazovne skupine od 7 do 11 godina i skupina od 11 do 14 godina. Tamo je bila dramsko-plesna radionica pod nazivom Tri skocka na praščića. Djeca su bila oduševljena, radionica je zapravo bila i aktivna, djeca su se uključivala i jako su nam pozitivne njihove reakcije. A sad ako se još čuje bubnjanje dok ja pričam, u tijeku je još uvijek bubnjarska radionica koja je za učenike starije školske dobi, znači od 5. razreda do više, i za učenike odgojno-obrazovnih skupina od 14 do 17 godine, od 17 do 21 godinu. Nadamo se da nam neće srušiti školu i ovo je dobar test za naše zidove koliko zvuka može podnijeti. Učenici su oduševljeni i jako su angažirani i aktivni i vidjet ćete sami po snimkama. No, ove dvije radionice u sklopu su projekta Ruksak pun kulture, koji za djecu po školama koji se nalaze u sredinama sa ograničenom dostupnosti kulturnih događaja, a provodi se po školama koje su se javile na natječaj. Detaljnije poslušajte od voditeljice projekta. Pa, Ruksak pun kulture ili umjetnosti i kultura u vrtiću i školi je zajednički program Ministarstva kulture i Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta. U 2013. je bio pilot program, a od 2014. do 2020. će biti razvojni program. Namijenjen je djeci i mladima, dakle u vrtićima, osnovnim i srednjim školama i svim drugim ustanovama koje nam se prijave na naš program. Program ima 7 različitih područja: glazbeno, likovno, filmsko, kazališno, plesno, baština i program istu na umjetničkih akademija. Mi smo danas ovdje gosti sa programom, sa zapravo dva programa. Jedan je izgradnja zajednice ritmom i zvukom, koja je za učenike razredne nastave i do 21. godine djece, odnosno predmetne nastave i djece do 21. godine. Radionicu vodi Branko Trajkov, trak, bubnjar grupe Zabranjeno pušenje. A drugu radionicu i predstavu je izveo plesni centar Tala. To je plesno-kazališna predstava Tri skocka na praščića, koju izvodi članovi ansambla, dva glumca i dvije plesačice. Projekt Ruksak pun kulture ima nekoliko ciljeva, a krajnji je cilj obići baš svaki vrtić i školu u Hrvatskoj.
Krajnji cilj i osnovni cilj projekta je senzibilizacija djece i mladih za umjetničke i kulturne programe. Dakle, zapravo u prvom redu, osim dakle, te senzibilizacije, nam je cilj doći u možda prometno malo slabije povezana i izolirana područja u tom smislu da nisu povezana s velikim gradovima i da djeca zapravo nemaju toliko mogućnosti doći do umjetničkih i kulturnih programa. Dakle, prvo idemo u takve vrtiće i škole. A onda ja se nadam u budućnosti da će zapravo Ruksak pun kulture svaki vrtić i škola dobiti barem jednom godišnje. Projekt je do sada oduševio sve škole i vrtiće. Djeca oduševljeno sudjeluju u svakoj radionici u sklopu projekta. A vrlo je bitno naglasiti da su radionice i predstave u sklopu projekta za sve škole i vrtiće u potpunosti besplatne. Pa mislim, malo je reći da su fantastične, djeca nam se jako vesele, zadovoljni su i odgajatelji, učitelji i nastavnici, jer zapravo dobivaju neke programe koji nisu planirani kurikulumom, ali su naravno u skladu sa njim u potpunosti, tako da su to ono dodatni sadržaji. Vježbalište vrijedno 110 tisuća kuna za mlade i sportaše otvoreno je u Križevcima. O čemu se točno radi, pogledajte u idućem prilogu. Na gradskom stadionu u Križevcima otvoren je Street Workout Park. Riječ je o vježbalištu na otvorenom koji će koristiti sportaši, ali i ostali građani. Izgradnju vježbališta pokrenuli su i zajednice sportskih udruga grada Križevaca, potaknuti sugrađanima koji su do tada takve vježbe izvodili na stativama gradskog stadiona. Pa potakli su me naši dečki križevački koji svakodnevno vježbaju na stativi iza ovih tribina već godinama i u razgovoru s njima i na njihov zahtjev upustio sam se u istraživanje svega toga i na kraju to je rezultiralo ovim ovdje parkom gdje će oni imati sad jedne fantastične mogućnosti da razvijaju ovaj sport u našem gradu. Projekt vrijedan oko 110 tisuća kuna financirala je zajednica sportskih udruga grada Križevaca, a izgradnja je ukupno trajala oko godinu dana. Pa od ideje do finalnog proizvoda prošlo je više od godinu dana, a sama izgradnja je trajala 2 mjeseca. Pa, znači, sredstva su zajednice sportskih udruga, imali smo u jednoj stavci, to je, koja se zove aktivna zajednica, i druga stavka izgradnja objekata i sportske infrastrukture. To nisu neki značajni novci, ali bili su dovoljni da izgradimo jedan ovakav park. To je iznos oko 110 tisuća kuna. Ovo će vježbalište mnogo pomoći mladim građanima Križevaca kao i svim sportašima da svoje vrijeme što više provedu na sportskim terenima i vježbalištima. A vrlo je bitno spomenuti da će vježbalište svi moći koristiti potpuno besplatno. Pa naravno da znači mnogo, s obzirom da ovdje neće trebati plaćati ništa, vi znate da su teretane skupe, situacija je danas da je jako teško doći do bilo kakve kune, pogotovo za te mlađe naraštaje, a ne samo oni koji se bave tim sportom, nego i svi drugi koji dolaze svakodnevno na ovaj naš gradski stadion, i od atletičara, nogometaša, rekreativaca. Znači, nakon trčanja moći će napraviti ovdje različite vježbe koje će im pomoći i u zgradnji tijela, a i za njihovo zdravlje. Druženje vrtićanaca, školaraca i štićenika doma za starije i nemoćne osobe povodom božićnih je blagdana održano 3. godinu zaredom uz pjesmu Veselje, radost i smijeh. Pogledajmo. U dvorani dječjeg vrtića Zraka sunca u Križevcima održano je međugeneracijsko druženje. Djeca i tete iz vrtića, učenici iz osnovne škole Ljudevita Modica, učenici iz srednje škole Ivan Celjanec te štićenici doma za starije i nemoćne osobe Dom Novak okupili su se te pripremili božićnu priredbu. Druženje se održava već 3 godine, a cilj mu je vratiti stari duh Božića u sve prisutne. Pa ovo je već 3. godinu, organiziramo ovo međugeneracijsko druženje u koje su uključeni znači, štićenici doma za starije, jedan razred srednje škole Ivan Seljanec, učenici osnovne škole Ljudovita Modica i naša djeca iz vrtića.
Znači, cilj ovih druženja naših je vratiti stari duh Božića, za koji mislimo da se izgubi ovo današnje vrijeme. Znači, istaknuti one prave vrijednosti, nematerijalne. Znači, za Božić možemo darovati sami sebe, svoj osmijeh nekom drugome. Tako, svi sudionici ovog događaja pripremaju kraći program. I tako jedni druge razveselimo, družimo se, upoznajemo se međusobno, pa isto tako mislimo da se današnje generacije otuđuju jedne od drugih, pa mi želimo spojiti sve generacije. Vrtićanci su pjevali božićne pjesme i tako uveselili sve prisutne dobrom izvedbom. Projektom su svi sudionici vrlo zadovoljni. Djeca sretno pripremaju svoj igrokaz, a time vraćaju osmijeh na lice štićenicima doma za starije i nemoćne osobe, koji su često u trećoj životnoj dobi usamljeni, pa im ovaj dječji program svakako upotpunjuje božićni duh. Ja mogu reći da smo vrlo zadovoljni kako to ide, kako se razvija ovaj projekt. Znači, svi sudionici i dalje sudjeluju. Kod naše djece mogu reći da je to, u razgovoru s njima smo vidjeli da se to jako lijepo razvija. Znači, oni su rekli, mi skupljamo sretna lica. Evo da citiram jedno dijete. Tako da mi je to pokazatelj da zbilja postižemo ono što nam je cilj. Program je bio bogat i zanimljiv. Kroz igrokaz predškolci su prezentirali tradicijske božićne običaje ovog kraja na kajkavskom narječju, a sudjelovale su i mame te bake polaznika vrtića. Znači, sudjeluju štićenici doma za starije, jedan razred srednje škole Ivan Celjanec, jedan razred osnovne škole Ljudevita Modica i naša djeca iz vrtića. Znači, svako je pripremio kraći program. Ja mogu reći da su naša djeca pripremila tradicijski prikaz običaja, božićnih običaja. Znači, u koje smo uključili čak i jednu mamu, jednu baku. Znači, željeli smo da sve bude što autentičnije i da se ti stari običaji malo vrate natrag. Evo, tako da ih djeca vide, jel? Čak mislimo da i njihovih roditelji možda ne znaju. Dragi Isuse, ja bih htjel onak da se svakomu spuni ono kaj si želi, a da si meni spuni ono kaj si ja želim. Svake lete te prosime zdrave i vesele i svega punu hižu. Zdravje se, gleć me na, vesel sam daj ne govorim, a i hiža na veh puna. Misli si neka, kaj bi te zamaral, s onim kaj već imam. Biciklin mi se strgao, ja sam ne znam kak ti to sva žele, jer se treba gdje zapisati, morti poslati na ručbenicu, same reći, dober bu svaki mjesec, i zube bu prav, kmeši išao, ani brase ka nebu nike tuke. I ak ne znaš koji biciklin, onaj plavi trest. Samo je po hiljade kuna kad te cel dobim. E tak, to sme rešili. Ja želim svim ljudima srećen Božić i nove
dragi gledatelji TV Obločica, bilo je to sve za danas, ali i za ovu godinu. Nadamo se da vam je 2014. bila uspješna godina, a u novoj 2015. godini želimo vam još više uspjeha, zdravlja, sreće i veselja, te dobar provod na dočeku nove. Lijepi pozdrav i doviđenja. Vidimo se iduće godine.